Poštovani gledatelji, dobra večer. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sedmica. Emisije u kojoj donosimo pregled na aktualne zbivanja ovog tjedna. Evo što sve izdajemo za vas. Brojne teme izazvale su žustre rasprave između pojedinih splitskih vijećnika. Građani s veseljem očekuju nove poreze. Ako nemaju za kruh, imaju za porezni kolač. Od 1. siječnja novi zakon za igre na sreću. Zakon o restrikciji igara na sreću, u kojem se priča mjesecima, trebao bi stupiti na snagu od 1. siječnja sljedeće godine. Koliko je prethodni išao u prilog vlasnicima kazina i kako isti utječe na djecu, saznajte u prilogu. No limit hold'em ili sati dosade praćeni trenucima čistog terora. Kako nadmudriti kasino, je li kockanje grijeh, rulet sistemi ili kako zaraditi na slot aparatima? Samo su neki od naslova internetskih stranica koje pretražuju kockari u Hrvatskoj, njih čak od 50 do 100 tisuća. Hrvatska je bačena, rekao je Cezar i osvojio Rim, recimo, jeli, ili staviti sve na kocku, dakle, silno riskirati. E, ovo silno riskirati, mislim da je jedna važna poruka, jedno važno značenje te poruke, a to je da kad stavimo sve na kocku, više ne kontroliramo šta će se dalje događati, nego smo preuzeli rizik. Manjinski partner u španjolskoj vladi, Lijevi Podemos, optužio je vlast u španjolskoj pokrajini Murci prošle godine zbog toga što kladionicama dopušta sponzoriranje javnih događaja, poručivši da je od te južne pokrajine u Europi gora samo Hrvatska. To su novi podaci, a ti podaci, ne smijemo zaboraviti, dolaze nakon 3 godine COVID viroze. Galopirajuća epidemija koja uništava živote ili fenomenologija kockanja može se oslikavati kroz različite modele. Tajna veza kockanja i psihičkih poremećaja itekako postoji. Pitanje kocke je pitanje razgovora sa sudbinom, tog mitskog, fatalnog nekakvog stanja duha u kojemu razgovaramo da li sam miljenik sreće. Neki znanstvenici tvrde da je kockanje genetski uvjetovano, drugi krive promjene u opoidnom sustavu mozga, a treći državu. Mislim da je društveni problem u svakom smislu, ne mislim da je genetski, ali u svakom slučaju razvojni. Ured pravobraniteljice za djecu 12. travnja ove godine u postupku javne rasprave uputio je mišljenje na nacrt prijedloga zakona o izmjenama i dopunama zakona igara na sreću. Navodeći da poseban problem, osim dostupnosti i oglašavanja, predstavlja online klađenje. Zaista je veliki problem činjenica da su dostupne igre u digitalnom okruženju i s obzirom na brojnost tih priređivača, posebice stranih priređivača koji ipak ne podliježu ovdje propisima u Republici Hrvatskoj, vidimo zaista prostor i potrebu djelovanja. Strani priređivači jedan su od glavnih problema. Ako strani priređivači priređuju igre na sreću u Republici Hrvatskoj, oni ne podliježu propisima u Republici Hrvatskoj i moguće ne osiguravaju zapravo ovu zaštitu interesa djece, a to je propisivanje te dobnog ograničenja. Traži se jača intervencija države jer su djeca ali i roditelji izloženi reklamama igara na sreću u medijima pa i s nacionalnom frekvencijom. Da, oglašavanje igara na sreću je zaista veliki problem, posebno u posljednje vrijeme. Radi se o zaista agresivnom oglašavanju, ne samo na nacionalnim televizijama, nego te reklame iskaču doslovno od svukud. Kad se otvore neki portali, iskaču prozorčići sa reklamama za igre na sreću. Te reklame su dostupne i u javnom prostoru. Društvene mreže, influenceri i oglašavanje igara na sreću još jedna tema oko koje bi se u Hrvatskoj trebalo pozabaviti. Zakonodavac će sada propisati ograničenja, barem tako idu najave, ograničenja u pogledu oglašavanja igara na sreću i u javnom prostoru i u medijima, i tiskanim i digitalnim. I očekujemo da će tu ipak doći do nekakvog poboljšanja i sve te promjene zaista podržavamo.
U igrama prema prijedlogu novog zakona moći će sudjelovati samo punoljetni građani koji moraju biti identificirani prema pravilniku. Odgovornost za provođenje zabava snose privređivači, odnosno kasina i kladionice. I mislim da je bio red da se to napravi. Dakle, učimo iz iskustva, evo nas opet kod iskustva, jeli? Pa se vidjelo da se ne možemo pouzdati u razum i samoregulacijske mehanizme koje svaka osoba ima za sebe, svaka obitelj, svako društvo, bez daljnjega. Jeli? Tako da u svakom slučaju treba uvesti reda. Novost je i registar samoisključenih igrača koji će voditi Hrvatski zavod za javno zdravstvo, a u koji će se moći igrači sami upisati i bit će im onemogućen pristup igrama na sreću. Zabranilo bi se i oglašavanje na javnim površinama, tiskanim medijima, radiju i televiziji, a iznimke su naravno sportski događaji. I tako ponovo odnos kruha i igara, odnos igre, sreće, kocke i države. Jedno od najvećih arheoloških nalazišta posljednjih desetljeća u Stobreću posjetila je ministrica kulture i medija Nina Obuljen-Košnek. Arheološka senzacija u Stobreću. Tako su otprilike izgledali naslovi proteklih mjeseci o mjestu na kojem je pronađeno prapovijesno ilirsko naselje svega nekoliko metara od plaže. Svjetska senzacija koja bi mogla privući turiste i podebljati proračun. Jedno je od najvećih nalazišta ovog desetljeća. Ovaj prostor je, zato se i provode arheološka istraživanja, jer je on već ranije u našim registrima identificiran kao prostor gdje se pretpostavljalo, kao što vam je rekla profesorica Ugarković, da će se pronaći vrlo zanimljivi nalazi. Ono što izlazi i što čujemo od arheologa, što se identificira kroz različite slojeve, zaista je impresivno. Ova arheološka senzacija ima svu pozornost Ministarstva kulture i medija. Drago mi je ono što sam, dakle, već nekoliko tjedana, odnosno mjeseci, pratim, moji kolege iz ministarstva iz Zagreba su dolazili. Konzervatorski odjel u Splitu je stalno prisutan, jednako kao i arheološki muzej u Splitu koji prihvaća nalaze, kojih je zaista puno. Svi oni smatraju da se radi o jako zanimljivom lokalitetu. Arheološko nalazište od interesa je za širu zajednicu i istraživanje, a glavno pitanje je kako će biti realizirano. Naravno, ovisi o tome što će se sve pronaći i onda će se pristupiti donošenju daljnjih odluka. Proces donošenja odluka u Hrvatskoj uglavnom je dugotrajan. Vi znate da mi imamo posebno na području Splitsko-dalmatinske županije jedan veliki broj lokaliteta u urbanim sredinama, možda je Solin tu i najtipičniji primjer, gdje u biti bilo koji prostor u kojem počnete neka istraživanja nađete nešto, ali to je zaista u prvom redu na arheolozima. Oni moraju vidjeti vrijednost nalaza, trebaju vidjeti kakve su mogućnosti prezentacije. A onda? Onda se razgovara s vlasnicima i onda se vidi kako se može naći. Dosta je mehanizama i ja bih rekla da mi u Hrvatskoj uglavnom pronalazimo dobre kompromise, tako da ne vidim razlog da se to ne bi dogodilo i ovdje. Pronađeni objekti, osim uz prapovijesno naselje, povezuju se također i uz ostatke naselja antičkog Epetija, a kada je riječ o prostorijama i artefaktima iz rimskog, helenističkog i kasnog antičkog razdoblja, ali i o predmetima. Objektima, potom imamo dijelova mozaika, imamo dijelova nakita, dakle, fibula, igle koje su se pribadale, dakle, za odjeću, perlice, nekakve nakitne garniture, ogrlice, naušnice. Radi se punom parom. Dakle, istraživanja su još uvijek u tijeku, kao i obrada, analiza, nalaza, te vjerujemo da kada će ovo donijeti potpuno nove, dakle, potpuno nova saznanja o prapovijesti i povijesti Stobreća, dakle, Splitske regije. Pronađeni predmeti bit će poslani na konzervaciju, nakon čega slijedi komparativna analiza s drugim nalazištima. Svi pronađeni artefakti svoje će stalno mjesto pronaći u Arheološkom muzeju u Splitu.
Gradsko vijeće grada Splita nakon dvomjesečne pauze započelo je burno. Optužbe, ali i traženja ostavki obilježile su rujansku sjednicu gradskog vijeća. Gradsko vijeće grada Splita ni ovoga puta nije prošlo bez uobičajenih trzavica između splitskog gradonačelnika Ivice Puljka i šefa splitske oporbe HDZ-ovog Tomislava Šute oko niza točaka o kojima se trebalo raspravljati. Između ostalih, najzanimljivija točka sigurno koja je na gradskom vijeću i koja se provlači već dugo u prostoru je čistoća, u kojoj i dalje vlada jedno alarmantno stanje, loš način upravljanja u kojem smo vidjeli da uz povećanje usluge koja kontinuirano raste, imamo jako lošu uslugu na području cijelog grada Splita. Loša usluga čistoće u gradu Splitu tema je koja ne jenjava mjesecima. HDZ zahtjeva smjenu splitskog direktora čistoće. Ponukani cijelim svim procesima koji se događaju u čistoći, mi smo pokrenuli inicijativu i za sada imamo 18 potpisa predsjednika gradskih kotara i mjesnih odbora u kojem pozivamo sve ostale da se pridruže u potpisu kako bi uručili predsjedniku skupštine gospodinu Puljku da sazove skupštinu i da smijeni samog direktora čistoće gospodina Karoglana. Za splitskog gradonačelnika glavne teme trebale su biti izvješća gradskih tvrtki i klubova poput Kaka Splita, ali i Hajduka. Je uređenje prometa na Marijanu i jednog zemljišta kako bi mogli zaokružiti jednu parcelu na Mejašima gdje bi počeli raditi stanove za priuštiti najam, to jest stanove za najam i za stanovanje naših građana. Puljka je najviše zanimalo stanje strateških projekata. Što je možda najzanimljivije bar za mene je to da pogledamo izvješće na početku o stanju strateških projekata iz kojeg ćemo vidjeti da smo u ljetnim mjesecima kada se mnogo naših građana zaslužno odmaralo, da su i tvrtke koje rade na terenu i gradske administracije, svi mi smo dosta radili kako bismo neke projekte završili, kako bismo neke projekte započeli, bilo je to dosta produktivno ljeto. Splitski gradonačelnik Ivica Puljak odgovorio i na optužbe HDZ-ovaca oko zemljišta na Mejašima. Mi se gradili stanovi, mislim da je u našem GUP-u je propisano da morate imati parcelu 1500 kvadrata. Mi smo imali jednu koja je imala 1460, ja mislim, i morali smo je okrupniti, onda jedna od susjednih parcela je bila na prodaju i mi ćemo je tad kupiti da bi mogli okrupniti zemljište i onda započeti gradnju stanova za priuštio stanovanje. Optužbe su se mogle čuti s obe strane, između ostalih komentar HDZ-a o korištenju zemljišta na Mejašima kao dobro osmišljenog PR poteza. Izgleda da je predizborna kampanja već uveliko krenula. Trogir je domaćin svjetskim autoritetima na temu ublažavanja rizika od poplava. Namjera je stvoriti priliku za razmjenu perspektiva iz različitih područja radi boljeg razumijevanja ranjivosti i izloženosti. Trogirski gradonačelnik, dožupan Čogelja, uz izaslanika Ministarstva kulture i medija iznijeli su ključne činjenice po pitanju prevencije. Čelni ljudi priobalnih gradova koji obiluju povijesnom baštinom i lokalitetima iznimnog značaja u arheološkim kontekstima uz renomirane stručnjake sudjelovali su na seminaru projekta Prevent. Naime, isti ima u cilju ublažavanje rizika od poplava za kulturnu baštinu, a provodi ga Ministarstvo kulture i medija u suradnji s Međunarodnim centrom za proučavanje očuvanja i obnove kulturnih dobara. Sigurno da je u Trogiru možda jedan od najugroženijih gradova na Jadranu što se tiče podizanja razine mora. Odlučili smo se u suradnji sa Ministarstvom kulture, Međunarodnom udrugom IKROM, koja se bavi zaštitom spomenika, organizirati jednu konferenciju, odnosno okrugli stol na ovu temu kako bi aktualizirali, kako bi vidjeli koja rješenja su najpogodnija, najbolja. I sigurno da su potrebni, pa ja bih rekao, veliki zahvat i u međuresornoj suradnji, u određivanju nadležnosti, naravno u samim projektnim rješenjima, u financiranju ovih projekata,
ono što smo željeli reći, da nema vremena za čekanje, nije to neki problem koji će se dogoditi za 50-15 godina, nego mi trenutno živimo s tim problemom. Interaktivnim diskusijama i radom u skupinama pokušano je predočenje simulacije na UNESCO-im lokalitetima svjetske baštine, kao što je primjerice Trogir. Poplavljivanje rive s trogirske i čiovske strane, a tu je čak i primjer podzemnog probijanja mora kroz barijere povijesnih objekata. Da nekome se izgleda da je problem jednostavno riješiti, podignit ćemo malo zid i riješit ćemo problem, sigurno da to nije rješenje. Voda se procjeđuje, voda prolazi kroz zidove i sigurno da treba nalaziti tehnička rješenja koja su primjenjiva, da treba nalaziti zelena rješenja. Vidjeli smo kroz naše primjere da kroz to pokušamo podignuti standard života u gradu, zelene površine, uredi dodatne neke sadržaje. Globalni problem koji se uvelike manifestira u Hrvatskoj, zahvaljujući razvedenoj obali koja je prepuna građevina, muzeja i iskopina u sami obalni pojas. Ministarstvo kulture i medija, u čijoj su nadležnosti, je iskazalo svoju brigu uz mogućnost rješavanja i ili sprječavanja nastanka problema. Naravno, sve se ubrzava i klimatskim promjenama koje svjedočimo. Dakle, što se tiče zaštite kulturne baštine, uloga ministarstva je na neki način da koordinira i usmjerava rad na prevenciji štetnih događaja i od lokalne razine pa do državne, gdje zapravo mora postojati sinergijski učinak svih koji su u to uključeni, od službi vatrogasnih, Hrvatske gorske službe spašavanja i tako dalje. Dakle, sve je to jedan široki sustav koji mora djelovati zajedno u trenucima kada nastupaju krizne situacije. Identifikacija strategije upravljanja rizicima za baštinske lokalitete je u fokusu iz Splitsko-dalmatinske županije. Naglasak je stavljen kako iskoristiti tradicionalna i autohtona znanja u upravljanju rizicima od poplava. Dožupan je potom rekao o plažnim pojasevima uz pomorsko dobro, te da je Splitsko-dalmatinska županija intenzivno razmatrala problematiku. Nekoliko godina je donijela sve potrebne strateške dokumente vezano za upravljanje obalnim pojasom i za borbu protiv klimatskih promjena koje će se neminovno dogoditi na ovom području. Točno ste rekli, upravo je područje Trogira, Kaštele, okolnih općina najugroženije područje, pogotovo ako pričamo o podizanju razine mora. Splitsko-dalmatinska županija uvela je niz programa kojima želimo potaknuti jedinice lokalne samouprave da ulažu što više u plavu i zelenu infrastrukturu, odnosno izgradnju, možemo reći, zelenih oaza, produženje samoga kopnog more, naravno izgradnjem plaža na temelju dozvola, podizanje razine obale, pogotovo u lučkim područjima. Dožupan Čogelja otkrio je kako suradnja s atinskim stručnjacima je rezultirala gradnjom brana. Kazao je kako je očuvanje podmorja i Posedonije jedan od kapitalnih projekata. Splitsko-dalmatinska županija osigurala je i financijska sredstva. Mnogo je projekata koji se rade u ovom smjeru, sredstava ima, sredstva su namjenska, vezana su za pomorsko dobro, tako da ovim putem apeliramo na sve jedinice lokalne samouprave, na svu struku, da možemo reći osvijestimo dodatno ovaj problem koji nas čeka. Očekuje se da će do 2040. godine izloženost ljudi štetnim poplavama povećati se gotovo na polovicu svjetske populacije. Klimatske promjene povećavaju učestalost i intenzitet poplava. Uz obalna područja rizik od poplava je povećan zbog podizanja razine mora. Podizanje razine mora može dovesti do nestanka najvažnijih svjetskih povijesnih lokaliteta i gradova. Mislim da građani stare gradske jezgre su primijetili ove godine da je sjeverna obala otoka praktički cijelo vrijeme bila pod morem, neovisno samo o plimama. Dakle, to su sad već neke pojave koje ne prate samo znanstvenici u institutima, nekakav meteorološki ili oceanografski monitoring, nego ljudi osjećaju na svojoj koži. Ono što Trogir čini je cijeli niz raznih projekata od poboljšanja zelene infrastrukture koja se pokazala kao jako dobar način ublažavanja rizika, jer naravno sa upojnim površinama kad imamo ekstremne kiše dosta se dobro onda na taj način sprečava degradacija urbanog prostora koja se događa uslijed tih ekstremne količine vode koja ima jaku snagu razornu. Do kraja seminara sudionici će naučiti identificirati i procijeniti rizika od poplava te razviti scenarije rizika, što uključuje i utjecaj klimatskih promjena i druge pokretače rizika, komunicirati s ključnim dionicima poput stručnjaka za ublažavanje rizika od poplava. Ministar Primorac predstavio je novi paket poreznih izmjena. Porezna reforma mijenja puno toga, donosimo pregled ključnih promjena.
Vlada želi potaknuti povratak iseljenika, smanjiti cijene stanova, vratiti na tržište nekoliko stotina tisuća praznih nekretnina i spasiti hrvatski turizam. Tako otprilike zvuči nova porezna reforma. O njoj se priča tjednima, a mijenjamo čak 6 zakona. Dok jedni podržavaju odluku vlade, drugi traže izuzimanje. A tako je ministar Primorac jučer najavio, dakle, ravnopravniji odnos dugoročnog i kratkoročnog najma. Međutim, ono što se mi zapravo ne slažemo je zato što tražimo da se izuzme obiteljski smještaj. Mislimo da je nepravedno zapravo oporeziti u toj mjeri obiteljski smještaj, dakle ljudi koji žive na lokaciji, koji imaju prebivalište tu, koji se brinu o svojim gostima, mislimo da je ipak to jedna druga kategorija smještaja. Od oporezivanja su naravno izuzete javne, društvene i institucionalne nekretnine, kao i one u vlasništvu države i gradova. Porez se plaća u nekretninama za kratkoročni najam, dakle onaj manji od 10 mjeseci na godinu, a mnogi se boje da će doći do kategorizacije Hrvatske kao skupe destinacije. Zajednički se slažemo da je komercijalni smještaj taj koji je problem, dakle on nam uzrokuje pad cijena u obiteljskom smještaju. Međutim, s ovom poreznom politikom bojim se, ukoliko se ovako nastavi, da će past kvaliteta obiteljskog smještaja, jer zapravo taj domaćin u turizmu ipak je neko koji je kvalitetan radnik i djelatnik koji se brine o svome gostu. Stotine tisuća praznih stanova glavni su trn u oku. Kako kažu, suština problema je kupovanje nekretnina zbog investicije, a ne zbog rješavanja stambenog pitanja, što naravno utječe na turizam. Pa prema turističkim atraktivnim destinacijama će se ići po zonama, dakle nulta zona kao što smo vidjeli do sada, bit će ona turistički najatraktivnija i vidimo da je gradonačelnik Franković već za Dubrovnik najavio zapravo maksimalno oporezivanje od 300 eura po krevetu u nultoj zoni. Dakle, nemaju svi apartmane u centru grada i nemaju svi skupu cijenu noćenja, dakle ipak imamo jednu strukturu ljudi koji su možda i starije ljude, jedna socijalna komponenta ljudi kojima je to dodatni prihod i mislim da u ovom momentu trebamo misliti na njih. Na tržištu nekretnina već vlada nered, cijene neprestano rastu, a Hrvati su u samom svjetskom vrhu po vlasništvu nad nekretninama, ali promjene na tržištu, kako tvrde stručnjaci, ipak nas očekuju. Pa ono što je glavni cilj koji je komuniciran je u stvari omogućiti više stanova za dugoročni najam, odnosno za kupnju po nekim možda pristupačnijim cijenama za stanovništvo koje u ovom trenutku nije bilo u mogućnosti riješiti stambeno pitanje na ovaj ili na onaj način. Koliko će nova reforma utjecati na iznajmljivače, pitaju se svi, ali i na cijene nekretnina. Moguće je da će u određenim sredinama možda zbog sad većeg nameta na, reći to, apartmane, odnosno za jedinice koje se iznajmljuju kratkoročno, možda biti veći broj onih koji će biti na prodaju, a možda manji broj kupaca, što može imati nekog utjecaja na cijene. Stiže vladin udar na male iznajmljivače. Više poreza plaćati će kratkoročni iznajmljivači jer se povećava paušalni porez na dohodak po krevetu. Pa ja mislim da će to više ovisiti o tome kakva će biti sljedeća turistička sezona nego direktno o samom porezu. Jer ako sezona bude dobra, mislim da će mnogi vlasnici preko toga preći, a ako sezona bude loša, onda bi to moglo imati utjecaja. Ali opet trebamo uzeti u obzir da je ovo prijedlog zakona koji još nije definitivno, ja mislim, izbrušen i da možemo očekivati do kraja da se tu dogode još neke promjene. Hrvati će od sljedeće godine plaćati porez na nekretnine od 0,6 do 8 eura po metru kvadratnom. Gradovi i općine određivat će visinu stope. Njima ide 80%, a državi 20%. Pa mislim da ne samo njemu, nego svim gradonačelnicima u Hrvatskoj će biti u fokusu da idu lokalni izbori, tako da mislim da u ovom momentu veliko oporezivanje nikako nije strateški pametna odluka. Međutim, što se tiče našeg gradonačelnika Splita, pokazuje jednu dozu razumijevanja zapravo prema obiteljskom smještaju, pa se ja nadam da će shodno tome biti njegova odluka. Naravno, kakva bi to porezna reforma bila bez promjene u plaćama? Poslodavci traže nastavak reformi i kada je o nametima riječ, a država nakon neuspješnih pokušaja želi potaknuti povratak iseljenika. Obećava im oslobođenje od plaćanja poreza na dohodak po osnovi plaće od 5 godina. Uvjet za Hrvate prava sitnica, neprekidan boravak u inozemstvu najmanje 2 godine.
Županijski tehnološki hub postaje središnje mjesto za razvoj i povezivanje lokalne tehnološke zajednice koji prepoznaju potencijal modernih tehnologija. Ministar Habijan u župana Blaženka Bobana i voditelja Digitalne Dalmacije predstavili su značaj na nacionalnoj i lokalnoj razini. Ministar digitalne transformacije Damir Habijan nazočio je pokretanju revolucionarne digitalne tranzicije Splitsko-dalmatinske županije koja je pokretač upravo otvorene Digitalne Dalmacije. Naime, riječ je o projektu koji će izmijeniti naličje tehnološke scene u Splitu i okolici. Kapitalac nove epohe, središnji izvor za poticanje tehnoloških inovacija, edukacije i poduzetništva. Ovo je odličan primjer kako ono što smo i u strategiji digitalne transformacije Digitalne Hrvatske do 2032. godine predvidjeli, a to je da osim nacionalnog plana, odnosno razvoja na nacionalnom nivou, zapravo podupiremo i ovakve projekte koje se tiče lokalne samouprave. Ovo je jedna odlična suradnja i sinergija, dakle, između državne razine i lokalne razine. Kao što je rekao župan, dakle, vlada je osigurala ovaj prostor. Koliko sam shvatio, Splitsko-dalmatinska županija uložila je preko 2 milijuna 250 tisuća eura uređenja ovog prostora, koji doista izgleda odlično. Brojimo niz uspješnica na hrvatskoj IT sceni, kao prodaju digitalne agencije Five s uredima u Zagrebu i New Yorku. Ministar je na pitanje naše novinarke imamo li dostatno područje za IT industriju koje možemo zadržati u Hrvatskoj neodljevom i preprodajom rješenja, odgovorio sljedeće. Što se tiče samih potrebe za takvom radnom snagom u Hrvatskoj, apsolutno ima. Ono što je ključno i što treba razlikovati privatni sektor, gdje takvi stručnjaci su nasušno potrebni, veliki izazov će zapravo biti stvaranje, pod navodnicima, takve radne snage. Zato ono što je cilj Ministarstva pravosuđa, uprave i digitalne transformacije, upravo ulaganje u obrazovanje što se tiče prije svega visokoškolskog obrazovanja, i tu razmatramo određene projekte i zapravo podršku fakultetima kao što su FER, kao što su Fakultet organizacije i informatike, kako bi imali dovoljno tog kadra, jer to je nešto što je budućnost. Druga stvar je pitanje uprave i ono to moram ovdje reći, dakle, što se tiče recimo i mog ministarstva koje ima sad ovaj dio digitalne transformacije, gdje smo mi predvidjeli i složili, dakle, u samoj uredbi tri uprave i složili određene sektore, pitanje kako u upravu privući takav kadar. Utrka s vremenom i vladavina novih znanja koncentriranih u IT zanimanjima, dolaskom umjetne inteligencije, preobrazbom zanimanja u digitalna, potreba je nužna. Županija Splitsko-dalmatinska investirala je kako bi njeni stanovnici bili u korak s globalnim trendovima i izazovima vremena. Kao što vidite, ovdje na 1250 kvadrata je gotovo jedan digitalni centar Splitsko-dalmatinske županije na 4 etaže. Ono što moram istaći, mi već duži niz godina radimo na Digitalnoj Dalmaciji, na ICT županiji, kroz niz projekata okrenutih mladim ljudima, a ovo danas ti mladi ljudi će dobiti svoju kuću. Što ne isključuje da i u buduće nećemo raditi disperzirano po cijeloj županiji, poput Edit School programa kojeg radimo i sada i u Sinju, i u Imotskom, i u Makarskom, i na Šolti, i na svim drugim mjestima i otocima, jer mislimo da je na taj način postižemo i demografsku sliku tog dijela naše županije, a naravno iz ovog mjesta, iz ovog njihova doma će to sve skupa i krenuti. Digitalna transformacija i administrativna rasterećenja ključni su za poboljšanje gospodarske klime, kako bi se projekti poput Digitalne Dalmacije mogli projicirati i kroz županiju. Imamo jednu aplikaciju Pravo misto, gdje smo preko 100 programa i projekata Splitsko-dalmatinske županije objedinili na jedno mjesto kroz tu aplikaciju. Tamo ima i obrasce, ima sve, on nije više uopće potrebno mu dolaziti u županiju, ispuniti obrasce, prijaviti se na projekt, tamo će vidjeti rezultate natječaja. Prije svega to radimo i zbog apsolutne transparentnosti, ali drugo i radimo zbog, evo, ovoga što ste vi postavili pitanje, kako će se to odraziti na rad županije i županije u odnosu prema građanima i korisnicima usluga što pruža Splitsko-dalmatinska županija. Cilj je okupiti učenike, studente, profesionalce, start-upove, coworking entuzijaste i sve one koji prepoznavaju potencijal modernih tehnologija i žele biti dio sve jače tech zajednice. Ideja uopće ovog prostora je stvaranje tehnološke zajednice. Što to znači? Da pružimo našim sugrađanima znanja iz digitalnih vještina koja su danas jako potrebna. Svi koristimo razne elektroničke aplikacije, napredne, mobilne, internet, ali mi želimo u našem gradu imati ljude koji to znaju raditi i proizvoditi. Upravo zato podučavamo ih znanjima iz
umjetne inteligencije, cyber security-a, Web 3.0, a da budemo znači stvaratelji, ne samo korisnici. Također, kroz naše programe je prošlo preko 50 startupa i stvaramo jednu jaku startup scenu. Baza partnera dolazi iz zajednice sveučilišta u Splitu. Rektor Ljutić iskazao je ponos. Mladim ljudima, mladim startupovima, što pokazuje kolika je snaga zapravo naše mladosti, koja evo ovdje je kampus. Ja smatram da župan i županija i njihova odluka nije mogla biti bolja. Ovdje je povezala naš kampus i sad kad prošetate od kampusa prema medicinskom fakultetu i filozofskom fakultetu, možete svratiti. Zakoračite besplatno u svijet digitalnih vještina. Samostalno izradite web stranice, kibernetičku sigurnost i IT poduzetništvo. Poštovani gledatelji, za kraj emisije još jednom pogledajmo pregled najzanimljivijih ovotjednih događanja. Brojne teme izazvale su žustre rasprave između pojedinih splitskih vijećnika. Građani s veseljem očekuju nove poreze, ako nemaju za kruh, imaju za porezni kolač. Od 1. siječnja novi zakon za igre na sreću. Bilo je to sve u ovom izdanju emisije Sedmica. Vidimo se sljedećeg puta, a do tada srdačan pozdrav!